Veseli me što nakon 2 godine pauze Splitsko-dalmatinska županija može ponovo stati bok uz bok sa organizatorima Ultre, što ćemo u 7. mjesec ponovo imati Ultra festivala i još me više veseli najava jednoga novoga dvodnevnoga festivala koji će se održati nakon Ultre. Split će se opet pokazati Splitsko-dalmatinska županija kao centar svita, kao centar turizma i nadamo se da će i ova sezona svojim brojkama se vratiti i one brojke koje su bile pred koronavirus i da ćemo svi zajedno uživati. Pozivam vas da dođete na Ultra festival, da zajedno uživamo u muzici i u ambijentu Splita i županije. Sa zadovoljstvom mogu najaviti još veći i bolji Ultra Europe 2022. godine koji će se održati 8., 9. i 10. srpnja u Splitu na Park mladeži. Jako sam sretan i ponosan što dalje imamo podršku županije Splitsko-dalmatinsko i župana Bobana koji je prepoznao ovaj projekt od prvog dana i dao nam podršku kroz ove sve godine da možemo razvijati ovaj projekt u međunarodni spektakl koji privuče pažnju ljudi iz više od 100 zemalja i 140.000 posjetitelja. Vidimo se u Splitu u 7. mjesec na Ultra Europe.